predstavljamo INCI Beauty aplikaciju koja će vam pomoći izabrati sigurnu kozmetiku i higijenske proizvode. Možete je učitati za svoj mobilni telefon, a više o njoj možete pročitati na našem blogu. A sada slijedi kratka demonstracija kako se koristi ova aplikacija. Kada ste učitali INCI Beauty aplikaciju na svoj mobilni uređaj, jednostavno je pokrenite. Dočekat će vas početni ekran. Možete se prijaviti i napraviti račun, ali i ne morate. Glavne funkcije su dakle što možete provjeriti i analizirati sastojke određenog proizvoda. Najlakši način za učiniti upravo to je preko skeniranja barkoda proizvoda. Samo izaberem ovu prvu opciju, Scan a barcode. Prvi put kad pokrenete aplikaciju pojavit će vam se reklama, malo je ovako iritantna, na početku ne znate kako je zatvoriti, ali nakon par sekundi pojavi se X, možete je zatvoriti i više vas neće gnjaviti ta reklama, ali mala je to cijena s obzirom da je aplikacija ipak besplatna. Dakle, uzmemo proizvod i pronađemo njegov barkod, ili na kutiji ili na samom proizvodu, recimo u dućanu, naravno na samom pakiranju, i skeniramo barkod i doslovno u sekundi dobijemo rezultate, dakle vidimo o kojem se proizvodu radi, njegovo ime i vidimo njegovu ocjenu njegovog sastojka, dakle poput semafora od zelenih sastojaka koji dakle nisu štetni do žutih, narančastih i crvenih koji crveni dakle su sastojci koji imaju visoki rizik. Naravno možemo vidjeti kompletnu listu sastojaka ili možemo recimo samo izabrati i vidjeti koji je to sastojak koji je penaliziran i možemo naravno i pročitati više o tom sastojku. Sada ćemo vidjeti recimo različite rezultate, dva slična proizvoda je kreme za zaštitu od sunca. Evo, skenirat ćemo prvo ovu i vidimo da ima dosta penala. Također ovdje možete vidjeti da određeni proizvodi imaju i komentare. Evo recimo ovo ima tri komentara, to su komentari korisnika i naravno vi možete ostaviti isto ako napravite račun. Sad ćemo probati drugi proizvod za sunčanje i evo vidimo da ovaj po INCI Beauty ispada zdraviji, ajmo tako reći, nema nikakvih ni srednjih niti sastojaka, niti srednjih niti visoke razine štetnosti. Dakle, bolji je izbor u ovome slučaju. Također možemo uvijek i stisnuti na ovu ikonu ovdje koja će nam pokazati alternativne proizvode koji imaju jako dobre također ocjene. Generiramo još nekoliko proizvoda. Koga? Također izvrstan proizvod, puno komentara. Komentari mogu biti na različitim jezicima, jer naravno kad se koristi od korisnika iz svih dijelova Europe. Još ćemo mirati nekoliko proizvoda da vidite. Proizvod također koji je dosta dobro ocjenjen. I još jedan proizvod, šampon, na primjer, koji evo ima jedan penal i to je konkretno ova jedna supstanca, te vam je objašnjeno zašto je ona tu navedena. Drugi način je da se vratite na početni ekran i možete, ne morate skenirati, već možete pretraživati proizvode. To je isto zgodno, dobijete sve kategorije različitih proizvoda. Evo na primjer dentalna higijena, pa izaberemo odrasla pasta za zube za odrasle. I tu sad dobijemo različite proizvode sa različitim ocjenama. Možemo uključivati filter, pa na primjer možemo izabrati različite kategorije da suzimo izbor. Zgodno je svakako i reći da recimo ne želimo proizvode ispod 18 ocjena i onda ćemo dobiti dakle listu i takvih proizvoda što nam može pomoći opet izabrati kvalitetnije proizvode. Ono što je isto tako zgodno, imamo povijest i omiljene proizvode. Dakle, u povijesti vidimo šta smo pretraživali, a u favorites
Ako smo logirani, možemo spremiti proizvod. Na primjer, recimo ovaj proizvod nam se jako sviđa i ovdje na zvjezdicu možemo ga spremiti, ali naravno moramo biti logirani. I zadnja stvar koja će vam možda biti korisna je jedan forum za diskusiju, dakle u kojem ljudi komuniciraju, pitaju jedni druge, savjetuju i dijele preporuke, tako. Taj dio zgodno. U svakom slučaju, aplikacija vam može pomoći donijeti bolje odluke pri izboru kozmetike.